Zahvaljujem. Evo, poštovane kolegice i kolege, danas je Hrvatski sabor posjetio glavni tajnik OECD-a i dao je ocjenu procesa pristupanja Hrvatske toj organizaciji. Moram na početku reći evo da rijetko se događa da međunarodni dužnosnik tako precizno opiše probleme na koje mi u ovoj sabornici upozoravamo godinama. Dakle, da je neko slušao izgledalo je kao da je predstavnik stranke Centar, ja sam čak ovdje medijima rekla Boga blagoslovio za sve što je rekao. Dakle, u stranci Centar podržavamo pristupanje Hrvatskoj OECD-u ne zato što je to još jedna međunarodna titula ili politički trofej, već zato što OECD predstavlja vrlo konkretne standarde upravljanja, fiskalne odgovornosti i kvalitete institucija. To članstvo ima smisla samo ako znači stvarne promjene u praksi, a ne puko ispunjavanje forme. I moram odmah reći, žao mi je što nam OECD uopće mora objašnjavati da se na javne i upravljačke funkcije trebaju birati ljudi prema znanju i sposobnostima, a ne prema političkoj podobnosti. Znači, netko nam izvani mora doći to reći i propisati. Dakle, to bi u Hrvatskoj trebalo davno već biti normalno, ali svi znamo da nije i sve to govori puno o stanju u Hrvatskoj. Dakle, što smo danas čuli u toj ocjeni? Čuli smo da je inflacija i dalje razmjerno visoka, dijelom zbog rasta plaća koji je bio brži od rasta produktivnosti. Čuli smo da fiskalna politika mora biti restriktivnija, da je smanjenje javne potrošnje nužan prioritet, te da mjere pomoći moraju biti učinkovitije i ciljane prema onima kojima su doista potrebne. Znači, ne razbacivanje novaca šakom i kapom, već onima kojima zaista treba. Također je naglašeno da javni dug zahtijeva dodatne mjere i ozbiljan pristup. Rečeno nam je nešto što se u Hrvatskoj često ne voli čuti, da imamo preveliki javni sektor i da je potrebna racionalizacija zaposlenosti, da državna poduzeća u Hrvatskoj imaju veću ulogu u gospodarstvu nego u većini drugih zemalja, ali pritom ostvaruju slabije rezultate. Dakle, to nije ideološka kritika, već stručna i usporedna analiza i to je jedan od ključnih strukturnih problema hrvatskog gospodarstva. Posebno je naglašena potreba učinkovitog provođenja zakona i stvarne profesionalizacije javne uprave. Ne donošenja novih zakona radi političkog dojma, već dosljednog provođenja postojećih, jer bez profesionalne uprave nema ni borbe protiv korupcije, ni učinkovitog nadzora tržišta, ni zaštite potrošača, ni jednakih pravila za sve sudionike. OECD je također upozorio na nisku razinu sudjelovanja na tržištu rada i potrebu produljenja radnog vijeka, no posebno zabrinjava podatak da Hrvatska značajno zaostaje u zapošljavanju osoba s invaliditetom, čak oko 36% ispod prosjeka drugih država Europske unije. To nije dakle samo ekonomski pokazatelj, to je pitanje društvene uključenosti, jednakih prilika i ozbiljnosti države. Zato mi je važno, kad sam gledala naslove o ovom posjetu, naslovi obično uzimaju jednu rečenicu o napretku, a preskaču ovaj dio o potrebnim reformama, onome, dakle manje PR nam treba o ovoj posjeti, puno više stvarne provedbe reformi. Dakle, sve ove preporuke neko će pokušati svesti na priču o rezovima, štednji ili napadu na radnike, međutim to je pogrešno. Problem u Hrvatskoj nisu plaće radnika, problem je slaba država, loše upravljanje, političko kadroviranje i institucije koje ne rade svoj posao. A upravo to omogućuje i korupciju i kartelsko ponašanje i situaciju u kojoj građani plaćaju skuplje usluge i proizvode uz slabiju zaštitu. I sada dolazimo do ključnog pitanja, hoće li se ove preporuke doista provoditi ili će završiti kao još jedan dokument u ladici. Evo, dosadašnje iskustvo nažalost ne daje puno razloga za optimizam. Dakle, ne očekujem promjenu mindseta HDZ-a i oni rijetki javni natječaji koje smo do sada gledali često su bili tek forma bez stvarne namjere da se biraju najbolji kandidati. Zato je upravo ovaj proces važan. OECD nam ne nameće strane ideje, on nam govori ono što mi iz stranke Centar govorimo godinama. Bez profesionalnih institucija, bez odgovornog upravljanja, bez jasnih pravila nema ni održivog razvoja, ni pravednosti, ni povjerenja građana u državu. Dakle, pristupanje OECD-u ima jedino smisla ako ga iskoristimo kao alat za stvarne reforme. Zahvaljujem.